kogod sluša ove moje riječi i tako čini, poput mudrog čovjeka koji gradi kuću na stijeni. Pljusne kiša, navale bujice, puhnu vjetrovi i stanu šibati kuću, ali se ona ne sruši jer je sagrađena na stijeni. Ali onaj ko čuje ove moje riječi, a ne čini tako, sličan je ludom čovjeku koji sebi gradi kuću na pijesku. Pljusne kiša, navale bujice, puhnu vjetrovi i stanu šibati kuću i ona se sruši. I velika bude njezina ruševina. Kad je Isus završio govor, narod je bio zanesen njegovim učenjem, jer je učio kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci.